suočavanje sa rodno utemeljenim nasiljem u školama. Djeca i mladi izloženi su različitim oblicima rodno utemeljenog nasilja. Razmjer ovog problema još uvijek je slabo shvaćen. Nastavnici i nastavnice i stručni suradnici i suradnice imaju ključnu ulogu u identificiranju nasilja i njegovih posljedica. Naprimjer, što u slučajevima kada mlada osoba doživljava diskriminaciju zbog rodnog izražavanja? Kako se nositi sa situacijom gdje uvredljive slike učenice ili učenika kolaju društvenim mrežama? Ili, kako adresirati seksualno nasilje s kojim se suočava mlada osoba? Svako dijete i mlada osoba ima pravo odrastati i obrazovati se u sigurnoj okolini. Ova edukacija osposobit će vas da prepoznate različite oblike rodno utemeljenog nasilja i njegove posljedice. Ona pruža alate za preventivno djelovanje i suočavanje s nasiljem na održiv način.